Danas je u bolnici u Sarajevu preminuo legendarni pjevač Halid Bešlić, čija je smrt potresla mnoge, kako kolege sa estrade, tako i njegove brojne fanove širom regiona. Vijest o njegovom odlasku posebno pogodila pjevačicu Cecu Ražnatović, koja nije mogla da sakrije tugu i šok zbog gubitka kolege, koga je, kako kaže, izuzetno cijenila i poštovala. Stvarno mi je mnogo žao, on je bio osoba koja je apsolutno bila voljena od svih kolega. Nikada nisam čula ni u vrijeme stare Jugoslavije nešto loše o njemu. Svi su imali riječ hvale i priča da je velika ljudina. Nadam se da je otišao na bolje mjesto, izjavila je Ceca, vidno potresena. Halid Bešlić je već duže vrijeme imao zdravstvenih problema i liječio se na odjeljenju onkologije. Njegov menadžer Nedim je prije mjesec dana govorio o njegovom stanju, demantujući tada glasne koje su se širile u javnosti. Halid je trenutno prebačen na kliniku za onkološke pacijente, prima terapiju i ide nabolje. Ovim putem samo bih želio demantovati sve glasne koje kruže posljednjih dana, a to je da su Halidu otkazali organi i da je loše. Ništa od toga nije tačno, rekao je tada menadžer. Ranije je i njegov drugi menadžer Damir Ramljak-Tigar otkrio da je pjevač imao problema sa jetrom, ali da tada stanje nije bilo stabilno. Stanje je stabilno, on je gore u bolnici, koliko znaju doktor, toliko znam i ja. Bio sam nedavno kod njega i opet ću ići. Dogodilo se to sa jetrom, jetar ne funkcioniše baš najbolje, pa sada rade na tome da se očisti, rekao je Ramljak. Odlazak Halida Bešlića predstavlja veliki gubitak za muzičku scenu Balkana. Njegove pjesme koje su obilježile mnoge živote ostaće kao vječni spomen na čovjeka čiji je glas i duša dodirivala srca miliona.